Razgovaramo i sa njegovim bliskim suradnikom, savjetnikom, reklo bi se osobom od povjerenja, gospodinom Božinovićem. Dobro večer. Dobro večer, pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Kako komentirate evo najnovije rezultate izlaznih anketa? Pa potvrđuje se ono što evo ponavljamo cijelu noć, dakle HDZ je na ovim izborima daleko pojedinačno najjača stranka koja će biti zastupljena u Hrvatskom saboru. Mi smo izašli na izbore samostalno i ostvarili smo bolji rezultat nego kad smo išli u domoljubnoj koaliciji. S druge strane, SDP na ove izbore išao u jednoj širokoj koaliciji koja mu očito nije donijela nikakvu novu sinergiju. Ja gledam s optimizmom na nastavak večeri i zacijelo u ovom trenutku možemo ponoviti vjerodostojno sve ono što smo govorili tijekom kampanje, a to je da smo otvoreni za suradnju i za razgovore sa svim strankama koje su nam programski i svjetonazorski bliske. Tu u prvom redu mislim na Most. Hvala vam lijepa. O tome ćemo naravno detaljnije i tijekom večera.